od jutra do večeri pregovaramo. Iako nam se tako ne čini, pregovaramo sami sa sobom, ali naravno i sa drugim ljudima i u privatnom okruženju i u poslovnom okruženju. Međutim, kako pregovarati a da zaista probamo poboljšati ishod koji će biti dobar za vas. I to bez obzira da li pregovarate o nekim važnim ili manje važnim stvarima. Uvijek je dobro aktivnosti podijeliti na ono što radimo prije pregovora, za vrijeme pregovora i obavezno nakon pregovora. Prije pregovora je najvažnije odrediti svoj cilj. Što želimo postići i koja je zapravo zadnja granica koju ne bi željeli preći i ono na što ne želimo pristati. U tom trenutku najbolje je dobro analizirati i argumente druge strane, jednostavno se staviti u te cipele i vidjeti što mi mislimo do kuda će ići druga strana. Za vrijeme samih pregovora možda su dvije stvari najbitnije, a to je strpljivost i prisutnost. Možemo slobodno reći da nam obje stvari i ta prisutnost u trenutku i strpljivost da dođemo do cilja generalno nedostaju u životu. Pa je dobro malo ih trenirati kad ste u pregovorima. Normalno je da će nam pomoći i aktivno slušanje i postavljanje pitanja, ali rekla bi da ta strpljivost da zajedno dođemo do rješenja je nešto što svi trebamo iznova učiti. Ono što zaboravljamo nakon pregovora su zapravo dvije stvari. Jedna je da dobro izanaliziramo što smo učinili dobro, a što smo učinili loše i onda ovaj dio da zapravo se držimo pregovora i da zahvalimo drugoj strani na uloženoj energiji i trudu. Umjetnost pregovaranja je zaista vještina i može se učiti kao i sve druge vještine. Međutim postoje neke riječi koje bi bilo dobro izbjegavati ili koristiti što manje. Jedna od njih je ne Umjesto negacije koja onako zvuči jako konačno i snažno, probajte se fokusirati na konstruktivna rješenja. Druga je ali. Umjesto ali koristite i, jer će to lakše spajati riječi i samu fluentnost rečenice. Tu su još i previše ili nikada. Što se tiče previše, izbjegavajte te negativne superlative i probajte se zapravo držati onih stvarnih, realnih vrijednosti koje možete ponuditi. I na kraju, ako kažete nikada, to je onako dosta konačno. Uvijek je dobro ostaviti vrata barem malo otvorena. Najvažnija stvar u pregovoru je da koristimo konstruktivan i zapravo pozitivan jezik jer ako smo jasni i fokusirani Puno jednostavnije ćemo doći do cilja bez obzira o čemu razgovaramo.